danas na početku ovog sastanka. Dakle, prvo, naš današnji sastanak se uklapa u politiku ravnomjernog regionalnog razvoja koju vlada provodi, provodi je prema svim krajevima Hrvatske, provodi je ulažući u razvojne projekte u svim sektorima, svim resorima, na transparentan i pravičan način koji nikoga ne favorizira, nego naprotiv pomaže svim krajevima Hrvatske bez obzira koja je politička opcija gdje na vlasti. Drugo, drago mi je da smo ovdje imali i sjednicu vlade, prije sad skoro već nešto više od 3,5 godina, to je bilo ljeto 2019. gdje smo također dogovorili brojne projekte koji se tiču Međimurske županije, a u ovoj godini isporuke koju smo tako nazvali jer smo znali koliko smo puno radili da se ostvare strateški ciljevi hrvatske državne politike, zahtijevaju i određenu referenciju na današnjem sastanku. Dakle, mi sad doslovno živimo zadnji tjedan, a da nismo u šengenskom prostoru, živimo zadnji tjedan da koristimo kunu kao valutu već u idućeg tjedna, to je euro, odnosno nedjelje, uz taj mali tranzicijski period od 2 tjedna, to je velika strateška promjena. Hrvatska sa obje noge čvrsto stupa u najdublju europsku integraciju sa samo 15 drugih zemalja koji su u NATO, u Europskoj uniji i u Schengenu i u europodručju i više, dalje od toga teško može biti.